Poštovane dame i gospodo, dobro vam večer svima, drage Hrvatice i dragi Hrvati, dragi članovi Hrvatske zajednice. Moje ime je Mladen Nimac, posebno mi je zadovoljstvo pozdraviti vas večeras u ime Veleposlanstva Republike Hrvatske u Berlinu. Okupili smo se ovdje večeras kako bi zajedno u prostorijama našeg veleposlanstva proslavili Dan državnosti Republike Hrvatske, Dan oružanih snaga Republike Hrvatske, kao i 10. obljetnicu članstva Republike Hrvatske u Europskoj uniji. Posebno mi je zadovoljstvo ovdje među nama pozdraviti preuzvišenog nadbiskupa apostolskog nuncija u Njemačkoj i doajena diplomatskog zbora doktora Nikolu Eterovića. Pozdravljam također gospodina Josipa Juratovića, zastupnika u Saveznom parlamentu. Kao što ste mogli primijetiti, večeras u okviru ove svečanosti prezentiramo potencijale, gospodarske i turističke potencijale otoka Paga i grada Paga. U to ime ovdje se među nama večeras i gosti iz domovine na čelu s gradonačelnikom gospodinom Antom Fabijanićem, što je zapravo svojevrsni nastavak prezentacije potencijala Paga kao otoka i grada Paga, jer smo još u siječnju ove godine otvorili izložbu radova ovdje u veleposlanstvu koja je i sada tu. Pozdravljam voditelja Hrvatske katoličke misije ovdje u Berlinu, našeg dragog fra Zvonka Tolića. Zadovoljstvo mi je također pozdraviti predstavnike Ministarstva znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske, odnosno Hrvatske dopunske nastave, koji su ovdje večeras došli u pratnji roditelja polaznika nastave, i s ovog mjesta im se zahvaljujem na podršci koju konstantno, kontinuirano zapravo daju dječici u smislu očuvanja hrvatskog jezika i kulture ovdje u Njemačkoj. Dragi uzvanici, dozvolite mi također pozdraviti posebnog gosta večeras, hrvatskog rukometnog reprezentativca, kapetana, gospodina Kopljara. Dobro nam došli. Svečani dio programa zapravo nezamisliv je bez Lijepe naše. Lijepu našu će nam otpjevati članovi klape Sol iz Paga.